Gigi Bao kaže, tvoje mišljenje o nepozivanju Stipe Mandalinića u repku, mislim da momak stvarno ima mjesta u ovakvoj repki, pogotovo u korona uvjetima, skok, šut, iskustvo. Da, pa ja isto imam neko mišljenje da je Stipe Mandalinić trebao biti u reprezentaciji. On je jedan igrač s kojim sam ja igrao i u Zagrebu i kasnije bio on i u reprezentaciji više puta. Mislim da je možda isto nije imao sreće, nije igrao, imao je ozljedu u Berlinu pa nije igrao, pa se sad traži kroz ovaj Eurofan Pelister našeg bivšeg izvornika Željka Babića gdje igra jako dobro i sigurno bi trebao imati mjesto u reprezentaciji, ali opet ne mogu ulaziti u taktiku i ono što bi Hrvoje Horvat htio i igrače s kojima je on krenuo na prvenstvo, jer mislim, ako se ne varam, da on sa Stipom nije nikad surađivao, a ovdje se vidi da je odabrao igrača s kojima je već radio, tako da je to možda jedan od razloga. Da, a dobro, evo sad je pozvao na kraju igrača s kojima i nije surađivao, došlo ih jako da, puno. Sam, sad, takva je situacija. Meni je čak zapravo drago da je pozvao Sliju Ivana Sliškovića koji je u periodu 2016-2017. bio na svojoj poziciji možda jedan od najboljeg igrača na svijetu tada. Je bio lijevi vanjski koji mogu igrati napad, koji mogu igrati obranu. Jedan od razloga zašto smo igrali dobro 7-6 je bio on tada. Je donosio dobre odluke. Mogli smo ga koristiti na centar halfu. Imao je nažalost problema sa, ako se ne varam, nukleozom ili nečim. Pa se izgubio dvije godine i to jednostavno ostavi traga. Sad ponovo igra dobro u Portu, drago mi je da ga je izbornik pozvao i sigurno će nam koristiti na prvenstvu, to sam u apsolutno uvjeren. Da, bez daljnjega.